Iako ga očekuje javna rasprava zakazana za 14. decembar, nacrt budžeta općine Sapna trebao bi iznositi 3 miliona 55.000 maraka te biti ujedno razvojni, stabilizirajući i socijalni. Najveći njegov dio trebao bi ići na opću upravu, materijalne troškove i kapitalna ulaganja, koja bi u 2018. trebala iznositi 860.000 maraka. Ta sredstva će biti utrošena na kapitalne projekte kao što je sportska dvorana, put Sapna Gaj, put Žuje Šarci, sportsko-rekreativni centar Sapna, sanaciju i rekonstrukciju vodovoda za Vitincu i Goduš, izgradnja stambeno-poslovnog objekta u Sapni, projekat regulacije Jelenog potoka i sanacija lokalnih puteva kao i njihovo održavanje. Na vijeću je prošla i odluka o usvajanju izvještaja o izvršenju budžeta općine za 3 kvartala ove. Najviše sredstava iz budžeta je utrošeno na opću upravu, doznake Centru za socijalni rad, otplatu dugova i kredita oko 85.000, zatim nabavka opreme oko 70.000, ugovorne usluge 91.000, potpora mjesnim zajednicima i udruženjima oko 17.000, kapitalne izdatke oko 325.000, pri čemu je najviše sredstava utrošeno na sportsku dvoranu oko 250.000, kao i na manje projekte u iznosu oko 75.000. Usvojeni prijedlog odluke o davanju saglasnosti na sporazum o poslovnoj saradnji s Direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, kao i odluke o utvrđivanju javnog interesa za sanaciju trupa regionalne ceste Priboj-Sapna, čime bi ova općina bila povezana sa svojim sjevernim dijelom, kao i susjednim sjevernim općinama, te imala izlaz na državnu granicu. Prihvaćene su informacije o uspjehu učenika u osnovnoj mješovitoj srednjoj školi Sapna na kraju školske 2016-17. godine, kao i o upisu učenika u ovoj školskoj godini. Odlučeno je i osnivanju zdravstvenog savjeta na nivou općine.